izgleda gospa kad dođe, kako susret s njom. Kaže nam, razgovarajte vi međusobno. Ko počinje razgovor, recimo? Pa obično počne ja gosta razgovor. Ona kad dođe, razgovara isto kao što i mi sad, ja i ti. Sasvim jedan normalan razgovor. Šta kaže na početku? Ali gosta najprije kad dođe, onda kaže hvaljen si Marija. Ona pozdravi sa pozdravom hvaljen Isus. Tako da znamo onaj koji pozdravom pozdravlja. E onda poslije kad se nastavi sa hvaljen Isus, e onda ovisi od nas. Jer sad ko ima, ako Gospa dopusti da se može neko pitanje upitati direktno, da odgovori, opet ovisi od nje. Ali većinu ona počne, tako da se radi o bolesnicima, o ovim što imaju poteškoća, problema, onda se molimo zajednički s njom. Tako, ovisi od dana. Nekad pita ona, nekad ona kaže, nekad mi slušamo, nekad i mi nešto upitamo, Gospa odgovori. Tako, kako, kada? Kaže nam, koje su njezine glavne poruke? Na Gospine glavne poruke, što Gospa traži, su molitva, obraćenje, post, pokora i mir. A šta znači molitva? Kako želi Gospa da molimo? Jer Gospa kaže, prije nego što počnete moliti, ostranite sve one misli koje vam smetaju i počnite sa Jedinoče naše. Molite kao jednoga velikoga svoga oca koji je na nebesima, koji je pun neizmjerne ljubavi, koji nas toliko voli. I u tom trenutku prikažite mu sve svoje želje, sve svoje probleme. Neka on učini kako je najbolje, nek bude njegova volja, ne naša. Kad je sutradan ćete moliti zdravu Mariju, isto tako kao našu veliku majku, koju vidimo očima našega srca, koja je neprestano blizu nas i koja nas toliko voli. Kada preko sutra molit ćemo slava Otcu, ipak davati slavu svome Otcu i zahvaljivati se na svemu što nam daje. I za dobro i za loše, da znamo sve jednako prihvaćati što nam dolazi od njega. I tako iz dana u dan otvarati svoje srce i razmišljati nad svakoj riječi koju izgovaramo. Da vidimo kolike te riječi za nas imaju značenje i da ih živimo. I također Gospa je pokazala to na jednom divnom primjeru. Ja kažem, nemam tako jednostavniji primjer da vam pokažem kao primjer onog cvijeta. Jer kad vi svi u vašim obiteljima imate jednu saksiju cvijeća i ako vi svaki dan u taj cvijet stavite 2-3 kapi vode, vidite kako on raste, razvija se i dođe na lijepa ruža. Tako isto je primjer našeg srca. Ako mi svaki dan u naše srce stavimo 2 riječi molitve, ono raste, razvija se kao i onaj cvijet. Ako 2-3 dana u taj cvijet ne stavimo vode, vidimo kako on nestaje kao da nikad nije ni postojao. Jer Gospa kaže, tako i mi često puta, kad dođe vrijeme za molitvu, kažemo, ma ne mogu danas moliti, umoram sa sutra ću. Dođe sutra preko sutra i tako svaki dan našu molitvu udaljavamo od sebe i u naše srce ulazi sve ono što dođe sa one loše strane. Jer Gospa kaže, kako god jedan svijet ne može da živi bez vode, tako i mi ne možemo bez milosti Božije. I kaže, molitva srca nikad se ne može naučiti i studirati. Molitvu srca jedino možemo živjeti, iz dana u dan ići jedan korak naprijed. Kakva molitva je Bogu najdraža? Da, jer ono što Gospa preporučuje, traži da molimo Gospinu krunicu. I kaže da je molitva krunice najdraža molitva. Svaka je molitva draga koja se moli od srca. Ali ono što Gospa preporučuje, šta joj je na poseban način drago, je Gospina krunica. Znači na prvom mjestu je molitva. A postoje obraćenje. Molitva, obraćenje. Šta kaže Gospa o obraćenju? Jer Gospa kaže, ona nas poziva na obraćenje. I kaže, naše obraćenje nije jedan dan, nego naše obraćenje je jedan put, svaki dan trebamo biti bliže Isusu.
i tako ne, obraćanje se ne može postati, ja kažem tebi, ja sam se obratila, ja ne trebam ništa više činiti, ja sam slobodan. To nije nikako obraćanje, nismo se ni pomaknili. Naše obraćanje je čitavi naš život, korak po korak ići naprijed. Teško nam je postiti. Pa znaš, da, jer sve je teško ako nema volje. Ali ako čovjek ima čvrstu volju, a želi nešto učiniti iz ljubavi prema Isu i Gospi, onda neće biti nikakvih problema. Mm. To je jedino naša čvrsta volja. A ona bi željela da mi postimo u kruhu i vodi? Gospa preporučuje post o kruhu i vodi srijedom i petkom. Ali kaže, osobe koje su bolesne, oni ne traži da poste u kruhu i vodi, nego da se te osobe odriču nečega što im je najdraže taj dan. A osobe koje su zdrave i kažu da ne mogu postiti, da ih boli glava, da ih se manta, jer uvijek će naći neke isprike samo da se ne posti. Jer Gospa kaže, post, ako se čini osrca i s ljubavlju prema Isu i Gospi, neće biti nikakvih problema. Samo do nas je koliko to želimo prihvatiti srce. A šta je Gospa mislila oko pokore? A o pokora ima tu više, jer Gospa ovako pokora. Kad nama Bog dadne križ ili patnju, trpljenje, to spada isto jedan dio pokore. E to su jedni veliki darovi. Samo je do nas koliko ćemo mi prihvatiti, živiti darove. Nije čovjek da čini pokoru o kruhu i vodi, da budeš isposnik, postiš i tako. Nego pokoru da bi mi oslobađali svoje srce. Da bi iz sveg srca, sva tama, sve što ima, da bi mi svojom molitvom i postom i križem koji nosimo da bi mogli obrisati sve ono što unutra smeta. Kazala si, ako nam Bog dadne patnju, križ, da je to njegov dar. Ne. Ili dopušta? Naravno, jer vidovo jedne Gospa prilike baš posebno objasnila, kaže, kad imamo neku patnju, križ, trpljenje i to, mi često puta svi mislimo, Bože, zašto meni, pa što nisi nekom drugome. Prije se želimo osloboditi te patnje nego što dođe. Ali Gospa kaže, Bog je šalje tebi, šalje meni, nije nekom drugom. Nego trebamo reći, Bože, hvala ti na ovom daru. Ako imaš još nešto da mi dadneš, ali daj mi snage da mogu srce mi s ljubavlju nositi dar križa. Jer Gospa kaže, mi često puta kažemo, ma Bože, zašto meni, zašto nekome drugome i tako. Jer kaže, nikad Bog neće dati tebi više od ono koliko možemo nositi. Mm-hmm. On ti daje onoliko i zna koliko možeš. Samo će da vidi koliko smo mi spremni prihvatiti. I kaže, vi ne možete zamisliti koliki značaj ima naša patnja u Božinoćima. Znači, jer je patnja teška, križ je... A prihvaćen srcem. I onda ako ga mi prihvatimo srcem, prihvatimo s ljubavlju, ona je teška, ali tvoja ljubav jača je i molitva, jer želiš to prikazati Isu i on će ti dati snage i bit će blizu. I zbog toga puno vrijedi, ne? Naravno. Nije nasilu, nego srcem. Kad se Gospa predstavila kao kraljica mira? Pa odmah brzo, nije bilo. Najprije rekla, ja sam blažena djevica Marija, pošto kad je Gospa došla, onda smo pitali, Gospa je rekla, ja sam blažena djevica Marija, pa su nam rekli, kad dođe Gospa za vrijeme ukazanja, vi to provjerite. Poneste, moja je baka govorila, Vicka, ti ponesi jednu čašu blagoslovljene vode i kad Gospa dođe, poškropite, blagoslovite. Da se uvjeriš. Ako bude nešto sa sotonske strane ili loše, ono će otići. Ako bude iz Božije, ostaće. I onda ja sam uzela čašu vode kad je Gospa došla, bili smo svi tu i Gospa je došla, ona je bila vesela, stala, ja bilo je tu, svi su ljudi bili prisutni okolo. Ja sam uzela čašu vode i kažem, draga Gospe, ako si ti da poškropim, ostani. Ako nisi, odlazi. Ako je nešto sa sotonske strane. A Gospa je se u tom momentu samo zasmijala, a ja sam isto bacila dosta vode. A ona voda
kako je ima haljina, malo pomalo, malo pomalo i odjedno on je nestala. I tako da smo bili sigurni da je gospa. I posle malo vremena onda ona došla i kaže, ja sam kraljica mira. Znači bila je sretna. Sretna je. Puno puta čuli smo da dođe gospa sretna, a puno puta je tužna. Ne? Pa i ima nekad i kad je tužna, isto nije baš toliko. Kad osjeti se to, kad gospa dođe, kad je sretna, kompletno onda se vidi stvarno da je sretna i dušom i ti ono kompletno. A isto ima situacija i kad je žalosna, ali kroz tu žalost i dadne jedan osmijeh nade, tako da nikad se toliko ne rastuži. Naprimjer, ja nisam gospu nijedno vidjela da je gospa plakala, a ostali su vidjeli. Tako da eto, meni nije dato to. Ali iz ovog svega uvijek ona daje. I kad je tužna, i kad je ne, ona, baš trenuci teški, ali uvijek postoji jedan osmijeh nade. Interesantno, kazala je, došla sam zbog toga da bi vam donesla mir. Ja, ali vidi ovo, kad je gospa došla i kaže, ja sam kraljica mira, došla sam da donesem ovom svijetu mir. Misliš, mirno, sve tu, nema nikakvih problema, ništa. Dobro, komunizam, ali nije niko nikog dira, ima si slobodu, možeš ići u crku, molio si Boga, nije bar u tome bilo problema. Ali malo pomalo, svaćaš, Bože, zašto gospa stalno govori, molite za mir, tako. Pa ja sam uvijek mislila, pošto je u Kuvajtu, Iranu, Iraku, uvijek je tamo bilo nešto za žarište. Gorivo, za žarište. Zato mislili smo, pošto gospa poziva za svijet, to je vjerojatno tamo. Ali eto, malo pomalo, gospa je govorila, draga djeco, molitvom i postom mogu se ratovi ustaviti. Ali nije nikad govorila da će doći rat kod nas. Ali je se kroz to moglo vidjeti malo promjena gospina lica, gospina glasa, svega potom je se moglo primijetiti da se ovdje kod nas nešto sprema. Ali nije gospa govorila sa strahom, doće rat, vi se poplavi, nego uvijek je pozivala da molitvu na post, na žrtvu, tako da se to pojača, ali eto, kroz to sve, kroz njezin poziv, kroz njezino moljenje, željenje, vidjelo je se koliko smo odgovorili na njezine poruke i došao je rat koji je već bio. Ali gospa je već to spominjala toliko puta, molitvom i postom i rat se može ustaviti. Draga djeco, molite, postite, činite, ali nismo odgovorili ono koliko je gospa tražila. I kazala je da ne možemo postići mir u svijetu ako nemamo osobnog mira. Naravno, jer ono kad je gospa najprije rekla, kaže, molite za mir u vašem srcu. E kad vi imate mir u srcu, e onda ćemo moliti mir u obitelji. Kad imamo mir u obitelji, onda ćemo moliti mir u zajednici ili gdje smo. Kad postignemo i taj mir, e onda ćemo moliti za mir u svijetu. Jer kaže, ako vi molite za mir u svijetu, a nemate osobnog mira u vašem srcu, ta molitva nije toliko vrijedna. To su samo riječi, a postajete još gori. I za ovaj osobni mir kazala je da je jako bitna sveta ispovijed. Naravno, jer gospa poziva jednomjesečno svetu ispovijed i kaže po potrebi kako se koji čovjek osjeća. Jer kaže, nemojte vi shvatiti sad ako sam ja rekla jednomjesečno ispovijed, ja iđem kod svećenika, formalno ispovidim se i nema problema. Ali kaže, nemojte tako shvatiti, nego kad odete na svetu ispovijed, tražite savjet od svećenika, da bi vam on mogao dati savjet, da bi vi stvarno se iz dubine vašeg srca i duše pokajali, da bi on svojom rukom u ime Isusovo dao vam odrješenje, tako da bi se mi osjećali u duši bolje. Ali ne shvatiti, ja oslobodit ću se grijeha i tako da. Ne, nego ja iđem, ali s tom vjerom i s nadom, zato što gospa preporučuje jednomjesečno, tražit ću savjet i tako malo pomalo ići naprijed.
Vicka, više puta sam te slušao pored stepenica, tamo gde ti sada govoriš, ponedeljkom, sredom i petkom, za hodočasnike. Više puta si jako naglašavala da Gospa kaže da su mladi u jako, jako teškoj situaciji. Je, i to sam naglašavala i naglašavam. Jer Gospa kaže na poseban način je zabrinuta za mlade. Da su jako, jako teškoj situaciji. A da i mi jedino možemo pomoći našom ljubavlju i molitvom srca. I kaže, dragi mladi, ovo što vam današnji svijet nudi, to je sve prolazno. I kroz to možete vidjeti da se to nakoristi svaki slobodan trenutak za sebe. A danas to najviše čini na mladima i želi razrušiti naše obitelji. Jer Gospa zašto je rekla, kaže, mi da možemo pomoći jedino molitvom i ljubavlju. Jer kaže, danas se najviše priča, a malo se moli. Jer kaže, nema priče, mi možemo samo od naše priče učiniti gore. Nego kaže, mi svojim životom, svojim primjerom i molitvom možemo taknuti u njihova srca. Mm-hmm. Kad još govorim o porukama Gospe, kraljice mira, ovde u Međugorju, mm-hmm. Pomislio sam i na svetu misu. Puno kršćana koji kažu za sebe da su kršćani, nedjeljom ne idu na misu. Jer pravi kršćanin koji se osjeća kršćaninom, onda će oni posvjedočiti svoju vjeru. A ono što Gospa kaže, svetu misu staviti na prvo mjesto. Da je to najvažniji i najsvetiji trenutak. Da u tom trenutku Isus dolazi živ i mi ga primamo u naša srca. Zato i Gospa traži da se kroz to vrijeme na poseban način pripremamo da bi Isusa što dostojnije i s ljubavlju mogli primiti. Pa također ja isto tako pozivam sve koji se smatraju katolici, kršćani i koji vjeruju u Boga i tako, onda trebaju kompletirati svoje kršćanstvo i svoju vjeru da dođu na svetu misu, bar nedjeljom, jer to je najsvetiji trenutak. Da je istina da vam je Gospa vidiocima kazala da ako bi trebali izabrati, da imate u isto vrijeme susret sa njom, viđenje, znači, i da idete na svetu misu, da izaberete svetu misu. Sveta misa. Jer Gospa je to jedno baš posebno rekla, kaže, draga djeco, sveta misa, to je najveći čin, jer Isus dolazi živ i on je na prvom mjestu i važniji je od mene. Ja sam na drugom, ali kad bi birali, izabrali bi svetu misu. I tebe je Gospa izabrala, Vicka. Kako ti doživljavaš ovu činjenicu? Pa ovako, znaš, ja se ne osjećam ništa posebno drugi ljudi. Stvarno, evo, ni od svoje braće, ni sestara, niti od čitavog ovog mjesta. Nisam bila ništa posebno, ništa specijalno. Ali to Bog ima svoj poseban plan, izabra je mene. Zato ja uvijek gledam na poseban način da odgovorim na ovo što sam ja izabrana. I zato se i trudim sve srcem i s ljubavlju slijediti ono što Gospa meni daje da ja mogu posvjedočiti svim ljudima koji dođu u Međugorje. Mm-hmm. Da budem živ i svjedok Gospine poruke. To je najbitnija stvar. A Gospa ti je povjerila pored toga poslanja još nešto, ti moliš za bolesnice. Pa je, na poseban način Gospa, imam tu bilo sveto dar, ona je uvijek svima nama nešto posebno, ovi za mlade, ovi za svećenike, tako ja sam za bolesnike. I radujem se, stvarno radujem se na poseban način da mogu biti blizu bolesnika i svaki dan i susretnem toliko i koji umiru i želim biti blizu njih, pomolit se i na bilo koji način i u bolnici i u domovima, u svojim kućama i tako. Ali mi je nešto najveće što mogu kad Gospa dođe za vrijeme ukazanja da moja prva riječ koju ja izgovorim da su bolesnici. Svaku večer na prvom mjestu molim da im Gospa dadne snage i jakosti da mogu strpljivo i s ljubavlju nositi dar križa.
Prije nekoliko godina si se udala, danas imaš muža i dvoje djece. Kako si se odlučila za ovaj put? I danas puno ljudi, naročito svećenici, misle da bi trebala ostati sama i možda iti u samostan. Pa znam, ja mislim ipak da se na ovaj način može puno više napraviti nego da je trebalo na drugi, ipak bi Gospod to učinila. Znači, ona se slagala s... Naravno, da je se slagala. Poznato je da si u ovih 27 godina Gospina okazanja zbog bolesti puno prepatila i na fizičkom tijelu. A unatoč tome, ostala si ona sretna Vicka koju smo upoznali na početku. Pa jesam, ali vidi ovo, jer sve je do nas kako se mi osjećamo. Ja stvarno uvijek, evo, kad je god, koliko je god Gospa tražila, malo je tražila, tako sam se bar ja osjećala. Jer uvijek mogu dati više, uvijek sam govorila, ma draga Gospe, ma nema, ne postoji to što ja ne bi za tebe učinila, za ostvarenje vaših planova. Jer sva patnja, ona ima svoj smisao, svoj program i zato Bog daje, poslužio je se sa mnom. Ja sam stvarno otvorena i kažem, šta god treba, ne postoji to što ja ne bi učinila, ali činim s ljubavlju, činim stvarno, sa čitavim svojim srcem. Jer za ono što je Gospod dala meni, kolike su milosti, ovo je samo jedna mala sitnica kojim ja odgovaram. Ali uvijek kažem, draga Gospe, šta god treba, ja sam na raspolaganju. Nema žrtve, nema pokore, nema toga, uvijek moje da. Evo me, ti znaš, upotrijebi kako je god za tebe najbolje. Vicka, ti znaš kako su danas obitelji u teškoj situaciji? Koliko je rastava braka, koliko trpe djeca i tako, šta Gospod kaže o tome? Znaš zašto? Obitelji su danas u teškoj situaciji zato što nema Boga. Nema Boga u obiteljima, nema molitve. Znaš, jer Gospod kaže, bez Boga ne može se ići naprijed. Zajedna molitva. Zajednička molitva. Ali Isusa staviti na prvo mjesto u obitelji, to je bitno. I kad se obitelj ima vremena zajednički pomoliti, zajednički porazgovarati, kad si spreman saslušati svoje dijete, kad si spreman pružiti mu ruku, dat mu malo vremena i tako, to je ta ljubav. I očinska mat, ali danas je nema. Ona je danas kupljena ili novcem ili vremenom ili tako. Sva kaže, ja žurim toliko sati vremenski to, ostavlja dijete, ne pitaš ga imaš li šta pojesti, je li šta spremno ili tako. Samo gledaš sebe da izgledaš dobro i da si dobro u društvu, a svoje zapostaviš. Jer Gospa kaže, ako mi budemo molili zajednički obitelji, vrati se obiteljska molitva, tu će biti Isus živ. Tu je ono najbitnije. Onda poslije ostale stvari koje god dolaze, mi ćemo sve stignuti uz njegov blagoslov. Ne samo obitelji, nego i čitav svijet, kazao bi, je danas na putu pogibelji i nekako bez prave nade za budućnost. Kako se može najbolje pomoći? Naravno, onaj, da nema nade, jer je čovjek ne traži. Ali ova sva nada, koliko je Gospa ovliko dugo među nama, ona nas baš zato i poziva i daje nam nadu, ali čovjek je toliko otupio, toliko gluv da neće ni da čuje ni Gospinu poruku, jer on misli da može sam i on srlja sam u propast. Ali Gospa kaže, Bog je da slobodu, slobodnu volju, nema ti, moraš ti, ajde ti ovo, nego odluči sam po sebi, čini ono što ti osjećaš. Ali kad ti vidiš da stvarno dotičeš dno, onda ćeš ti traži Božju pomoć. Ali ti isto da to slobodno da sam izabereš. U porukama Gospa kaže da je ova vrijeme velike milosti, da poslije ovih ukazanja neće više doći na takav način i da ćemo nekako žaliti poslije njezinih ukazanja. Zašto? Vrijeme velike milosti dok je god Gospa prisutna među nama. Žalit ćemo, bit će kasno. Zato i Gospa je svaki dan ovdje, nebo siđe svaki dan na zemlju, očituje se, a mi okrićemo leđa kao da nije. Ali Gospa ističe, kad ja odem, onda će biti kasno. Nego sada
sada trudite i živite ovaj moment milosti. Gospa ti je povjerila već 9 tajni. Dobit ćeš ih 10, ne? 10 tajni, dobit ćemo 10, ja trenutno imam 9. Pa što nam možeš o tome kazati o tajni? A ono što mogu reći, ovako, gospa je rekla da je 7. tajna, do pola ublažena, ali nije čitava, samo pola. Zato je gospa traži da bi mi nastavili moliti, da bi ove ostale tajne koje dolaze, da bi se mogle ublažiti našim molitvama. I treća tajna, tajna je vidljivog znaka koji će gospa ostaviti na mjestu ukazanja, koji će biti trajan, vidljiv i neuništiv, koji ostaje za stalno. A na poseban način ostavlja ga za one koji su još daleko od Boga. Ti si ovaj znak već vidjela i znaš kada će doći. Znam, ali ne mogu još ništa reći. Ne. Znači, možemo mi sa našom molitvom da smo zvesti Bogu, nekako ublažiti. Znači, tajne se odnose na čitav svijet. Ne, jer obično kad se priča o tajnama, onda svi ljudi pitaju je li to strašno, je li dolazi nešto strašno. Ja kažem, gospa nije rekla ni da dolazi strašno, ni da ne dolazi, nego nas poziva za ovo što bi mi mogli učiniti. Ali nemojte moliti straha, nego molimo srcem. I kad molimo, nemojmo moliti za sebe, nego molimo za ono što za Božiju i Gospinu nakanu, a oni znaju što nama treba i izvratit će nam. Zato jer nema, ako se bojimo, molimo, nema toga ništa. To je dupli strah. Uopće nije molitva do Boga. Nego kad molimo, molimo za ostvarenje Božijih planova, a ono što nama treba, oni će nam dati u pravi moment. Je gospa možda nešto kazala o tome kad će crkva, katolička crkva, Vatikan priznati njezina ukazanja ovdje u Međugorju. Da li je to nešto u vezi sa ovim znakom i na brdu ukazanja? Jer gospa je rekla ovako, vi se nemojte briniti o priznanju, to prepustite meni. Što se tiče crkve i svega. A ja vas pozivam da prihvatite moju poruku i da je živite srcem. A ovo drugo što se tiče, to ću ja, to je njezna briga. A ovo zašto nas poziva da bude naša i da prihvatimo poruku da je živim. Lidska, dozvoli još, ovih godina bilo je za tebe bezbroj događaja, a posebno o jednom te molim da nam što više ispričaš. Kako je bilo kad te gospa uzela sobom u raj? Čistilište i pakao. Ovako, ja smo jako bili kod njega, 83. Gospa je došla, jer mi smo poslije podne, prije nego što ćemo poći u crkvu, tu Međugorje, bili smo kod Jakova. I sad je Jakovljeva mama, to je soba i doli je bila kuhinja, i mi smo rekli da smo gladni. I prije nego što pođemo u crkvu, mama je otišla u kuhinju, skuvat će nam da jedemo i donić. U međuvremenu dok smo mi čekali mamu, gospa je došla, ali mi nismo očekivali. Poslije podne 3.20. Odjednom došla je i kaže, sad ćete poći sa mnom ti Jako da vidi raj, paka i čistilište. Jako je reka, draga goste, ti povedi Vicku, njima više braće i sestara, ja sam sam. Jer Jako je mislio da odešmo, nećemo se više vratiti. Preplašio se. A ja u tom momentu mislim, ma Bože, koliko ima ić dana, sati, jer se iđe prema nebu ili zemlji. Tada je gospa uzela mene za desnu ruku, Jakova za lijevu i povela nas. Ali plafon je se otvorio toliko prostora samo da možemo proći. Nismo uspjeli ni trepnuti tokom, već smo došli u raj. Si se osjećala fizički? Naravno, fizički ide odešno. Gospa uzela za ruku, ona je ispred nas, mi smo iza i povrlo. Kroz plafon. Ali toliko prostora da se može proći. I došli smo u raj. Unutra uđemo, to je isto jedan veliki, beskonačni prostor. Ima vrata na početku? Vrata, ima i to velika vrata drvena. Sveti Petar nije, ne? Vidjeli smo Svetog Petra, on je bio na desnoj strani, ali nije on otvara vrata. Gospa je bila, pa smo ušli s njom. I tako, ali nismo mi bili u čitavom raju, možda smo bili samo par metara, ono naprijed. Ali to je jedan veliki, beskonačni prostor.
Ma jedna svjetlost kao uopće ne postoji tu na zemlji. I vidjeli smo, ljudi obučeni su u sive, u roze i žute haljine. Tu nema ni debeli ni mršavi, svi su isti. Tako vidiš ljude, iznad male anđeli kruže, vidiš ljude u grupicama, oni mole, oni pjevaju, radosni, sretni. Ali nije nijedan od naših jezika, nije ni hrvatski, ni slovenski, ni italijanski. To je jedan poseban govor i to samo oni što se u raju. Rajski, posebno nebeski jezik koji se samo tu govori. I sad onaj, i gospa kaže, obešli smo tu par metara i gospa kaže, vidite kako su presretne osobe koje se nalaze tu u raju. Ma jedna radost koja se ne može opisati riječima, koja ne postoji ovdje na zemlji. Vidjela si anđele? Anđeli su iznad. Oni nisu na zemlji, nego oni iznad kruže, tako da su ona. Kaže, su bili ljudi mladi ili stari? Svi su isti, nema su isti. Stari. Tako da nije problem ovdje nije na zemlji problem, da bi, ništa. Ako dočekaš toliko godina da se stari. Opet isti, nema stari, svi dobije, svi mlad. Jer gospa kad dođe, ona je stara. Gospa je 20. godina, mlada je gospa, skroz. Nije se ona nimalo promijenila, ona uvijek ista. Pa kako je to moguće? Njezin sin bio je star 33 godine, pa znamo mi to. Ali ne, ja samo govorim izgled gospe koliko ja doživa kako izgleda, meni uvijek isti. Jer gospa ne stari nikako, ništa, evo mi moraš ostariti, ali gospa je uvijek tako lijepa, tako, ne može se opisati to stvarno riječno. I ljudi tamo u nebu isto vjerojatno. Ma radosni ljudi, sretni, radost. Veseli, ma to je jedna posebna radost. Kako su tamo, su obitelji zajedno ili... Ne znam. Ne znaš nismo da. Pitali, nama je samo dato da mi vidimo da postoji život da vječni i da bi mogli posvjedočiti ljudima šta ih čeka. Kako si se ti osjećala tamo? Pa, bautre da sam se osjećala radosno, nije me bilo ni malo strah, jedan poseban mir, posebna radost, posebna sigurnost. Bili smo uz Gospu, ona nas je vodila tako da smo nismo ništa, nismo se bojali, imali smo toliko jakosti i snage i si možda koga prepoznala tamo? Nisam nikoga. Nikoga. Puno ljudi, ali nikoga nisam poznala. Nismo. Uh-huh. A nismo ni pitali da prepoznajemo, tako da, da smo bili sretni samo da možemo da biti. Da ste vidjeli i biti tamo. Uh-huh. Ti si svaki dan u raju. Jesam, ali ovo je jedan dio, a ovo je drugi. Ovo je posebno, ovo je svaki dan kad dođe nebo na zemlja, mi smo išli. Pa kako to doživljavaš svaki dan tako toliko godina? To je posebna milost, stvarno. Da možeš to izdržati se. A može, sigurno. Znaš što, ja uopće ne osjetim nekakvu težinu, naprotiv, baš osjećam posebnu radost. Zašto radost? Zato što si sretan i spreman se odgovoriti na ovaj poziv koji mi je dao. A ja sam stvarno sretna da mogu, bar sa svojom malenkosti, pružiti srcem i s ljubavlju gospodinu poruku. Iz raja ste se spustili u čistilište. Kako je bilo? Čistilište je isto veliki prostor, samo čistilište se ne vide ljudi. Jedino se vidi tama, sivo kao pepeo i osjeća se gdje se osobe trzaju, udaraju, lupaju i da se za nje treba što više moliti, da su potrebni naši molitava da se izbave iz čistilišta. Čistilište nismo vidjeli ljude, to je samo tako. Trzaju, udaraju, trzaju, ljubav, međusobno. Traže pomoć među sobom. Među sobom. Traže pomoć da bi mi pomogli da se izbave iz čistilišta. Mm-hmm. I pakao. Pakao u paklu ima jedna velika vatra na sredini i najprije prikaže ljude kakvi su u normalnom stanju, kakvi su poslije. I poslije čim izlaze iz vatre kao razne životinje, kao da nikad nisu bili ljudi. I što god dublje upadaju u vatru, sve više protiv Boga. Tako da gospa kaže osobe koje se nalaze tu u paklu, da su otišle same svojom voljom zato što su to želele. A i osobe koje žive ovdje na zemlji, a čine sve protiv Božje volje, već ovdje na zemlji žive dan pakao, poslije samo nastave. Jer gospa kaže ima dosta ljudi koji žive ovdje na zemlji misle kad se ovdje na zemlji umire da završava sve. Jer kaže naprotiv, mi se varamo, mi smo ovdje samo prolaznici, život se nastavlja. Kako je moguće da bi se čovjek odlučio za nešto? Pa znaj, jer za stvarno osobe stavljaju za uvjet, to su ti one što čine sve protiv Božje volje.
To znači da, Bog nikoga ne baci. On je sam izabrao, Bog nikoga neće baciti, nego on je otišao sam svojom voljom, izabrao je ta put i tamo je završio. A Bog nikoga ne sprema. U zadnji trenutak spreman je oprostiti, spasti, ali ako mi nećemo, znači mi biramo, činimo se protiv, to je naša volja. Gospa je kazala da je ona majka svih ljudi iz svih vremena. Naravno. I kao majka sigurno želi spasiti ljude. Kaže da bi bili sretni ovdje i poslije. Naravno, ali Gospa i je toliko dugo vremena među nama baš zato. Jer kaže, ja sam majka svih ljudi na zemlji. Gospa nije nikad mijenjala, dijelila ljude, ni kazala da nas više voli od drugog naroda. Ona ljubi istom ljubavlju. Pa slušaj, mi smo se puno podijelili na zemlji, recimo vjere. Ali ona je baš to i rekla sama, kaže, ovo što se podijelile vjere, ovo nije Bog dijelio. Ovo su podijelili ljudi sami između sebe. Ali Bog je jedan, sviju, svi se molimo jednom. Puno je sekta, recimo, alternativna medicina, razni alternativni liječnici, bioenergetici. Ali to je sve nešto, znaš, to je nešto, pa dobro, Bog daje različite darove. Ali sad je do nas, znaš, ljudi, medicina i tako, neću ulaziti sad u sekte, to zna, ali što se tiče medicine i toga, Bog daje različite darove. Može, ako čovjek moli i ako mu dadne taj dar, onda je u potpunosti sigurno ono što Bog želi. Ali ako čovjek traži sam sobom nešto, a nije uz Božji blagoslov, to onda to je samo ljudski. Nema znači, onda tu ništa Božije. To ljudski čovjek radi po sebi, to je njegovo. Ali ako mi činimo skupa i Božji i molimo i činimo to, onda znači to je kompletno. A na početku je kazala na Križevcu, recimo kad govorimo o različitim vjerama, nisam došla proslaviti sebe, nego svog sina. Naravno. Došla sam vam kazati da Bog postoji. A kako sad da razumijemo to? Jer puno ljudi ne poznaje njezinog sina. On je jedini spasitelj. Ma je, ma znaš šta onaj, Frank, što se tiče toga, ljudi, ako žele, imaju volju mijenjati svoj život, nije problem spoznati Isa. Nije problem spoznati njezina sina. Problem je u tome što mi sve želimo spoznavati, a ne ono što je najvažnije. Jer nije moguće, evo koliko ljudi danas iđe svijetom, širi Gospine poruke, pa ja sam bila ne samo Gospine poruke, jer Gospa kaže, ono, ja sam tu zato što sam poslana od svog sina. To su poruke direktno iz neba, a ja sam posrednica milosti između svoga sina i vas. Pa zato kaže, ja sam bila u Africi, svim skoro čitali svijet da smo obišli, ali nije to onaj opravdan, sada čovjek kaže, ne znam ja za Boga, malo je ljudi koji ne znaju, oni pravi da ne znaju, ali čovjeka ko će saznati ima priliku. Ja ako se želim mijenjati, želim biti blizu i toliko susreta i toliko misionara i toliko svega, jedno možeš biti toliko zatvoren da ne želiš čuti, onda opravdanje nije do mene došlo. Ali Božja riječ, Bog sam, sigurno se danas očituje na sve načine. Znači, ne trebamo nikoga uvjeravati u istini. Nema, ako budemo uvjeravali, nema toga ništa. Nema ništa. Bog ne traži, ni Gospa ne traži da mi uvjeravamo, nego oni traže samo da mi svojim životom svjedočimo. Ako ja svjedočim Gospinu poruku, a svjedočim je svojim životom i ljubavlju, nemam za to problema. Ja ne tražim sad da ja kažem vama, vi morate vjerovati, vi vjerujte. Ne. Nego ja kažem ono što je rečeno meni, a sad je do ljudi kako će se postaviti, što će osjetiti u svom srcu. I svaki će od nas odgovoriti za se. Mm-hmm. Već od početka Gospinih ukazanja ti si bila jako povezana nekako sa svećenicima, Pater Slavko Barbarić, Jozo Zov, koji različiti ovdje hercegovački Franjevci. A isto tako i sa papom znamo da si bila više puta, vjerovatno, ne? Pa naš pokojni papa, to jeste ona, što se tiče pokojnog Fraslavka, s njim sam bila i u Africi, i u misijama oko jedan mjesec dana,
širili smo gospinu poruku. Što se tiče fra Joze, stvarno on je bio prvi tu kad su počela ukazanja, stvarno i fra Joza stvarno svim srcem i s ljubavlju trudi se i prenosi gospinu poruku i žrtvuje se na sve načine, evo i sada i kad dođete iz ove grupe, uvijek je otvoren, uvijek širi poruku i tako. A što se tiče onaj, za papu. Za papu, kad smo, papa je poslije, kad je počelo ratno stanje ovdje kod nas na našim terenima, e onda smo mi išli nekoliko puta sa našim ranjenicima iz rata i tako, uvijek smo imali posebne audencije kod pape. On bi nas primio, blagoslovio, dočekao, onda sa majkama koje su ostale udovice bez muževa, pa djecom koji su bili bez roditelja. Tako da smo mi nekoliko puta bili kod pape i uvijek smo bili prihvaćeni, primljeni, pozdravio nas je. Posebno nas je primio u crkvi Svetog Petra iza onog oltara tamo. I onda bi ja u ime naših hodočasnika tako pozdravila Svetog Oca papu i kazala da dolazimo iz Međugorja, da sam Vicka, on je se svaki put toliko obradova, priporučiva u molitve i dali bi mu uvijek jednu krunicu, on bi uzvratio nama i tako da onaj, osjećao smo se stvarno blizu. Gospa je isto puno puta kazala da trebamo moliti za papu, ne? Je, i dalje ona kaže, i dalje, dalje koliko je god govorila za ono papu, toliko kaže isto, za ovog, tako da se nastavi. Na, na. Kako se interesira ovaj papa za Međugorje? To ti ne bi ne ništa mogla reći, znaš, jer kaže, ako bi bila kod njega, onda bi mogla nešto, da sam blizu. Ja. Ali ovako, znaš, ljudi, oni kažu ovo ni ono, ali to su samo riječi. Ali mislim da je dosta dobro. Slušaj, Gospa ti je kazala svoj životopis. Je, Gospa je od rođenja do uznešenja, kompletan svoj životopis. I to su tri bilježnice. I spremno je sve. Samo čekam vrijeme kad Gospa kaže da se objavi. To znači da ti je ona isto je pokazala gdje je živjela? Naravno. Bila si tamo? Je, si vidjela sve ove? Bila sam ja tamo i prije. Bila si i prije tamo? I prije sam ja tamo bila, ali sad je doslovno ona je tumačila, ja sam poslije pisala i tako. Znači, Vicka, za kraj još možda jedno pitanje. Šta bi kazala ljudima ovog svijeta, znači kriza je velika, na svim područjima, kazali bi, kako da imamo nadu za budućnost, da bi bili sretni, ti si si ustanovila obitelj, imaš djecu, možda ćeš još koje dijete dobiti, ali to znači da ti imaš nadu u budućnost. Naravno, vidiš... ja imam nadu i takvu nadu isto s tom nadom i s tom ljubavlju tvrdim i vama da i vi imate nadu. Jedina nada je Isus Krist i Gospa i prihvatiti Gospinu poruku i živjeti je i vratiti obiteljima molitvu i ako se počnemo moliti vidit ćemo koliko će se samo pouzdanje vraćati u naše srce i u našu obitelj. Zato kažem, Isusa na prvo mjesto, Gospu na drugo, zajednica i ne bojte se. I neće biti straha? Nema straha, strah ne dolazi od Boga. Strah uvijek dolazi sa one druge strane. Jer jedno je Gospa rekla, kaže, ako vi u svom srcu osjetite radost, mir, zadovoljstvo, sreću, to znači da to dolazi iz Božje strane. Ako u srcu osjetite nemir, razdor, ljutnju, neraspoloženje, e to dolazi sa one druge strane. Tako odmah možete razlikovati šta dođe iz Božje, a šta sa one loše strane. Vicka, puno ti hvala za vrijeme, za tvoje odgovore. Nema na čemu, ja sam stvarno sretna da se eto koliko toliko svim srcem mogla doprinijeti. Bar malo radujem se isto da ćete i vi puno toga učiniti, jer čovjek koji god čini srcem i s ljubavlju, Gospa će naći načina kako će to učiniti. Zato ja kažem, molit ću se za ovu nakanu, za ovu emisiju, da Gospa vodi, da blagoslovi, a i vas isto sviju koji ćete gledati ovu emisiju, neka Gospa blagoslovi
kraljica mira svojim mirom i ljubavlju i neka bude nad vama i neka donese mir u vaše obitelji i neka bude kraljica svih naših srca. Jedan veliki iskreni pozdrav, moli za sve vas, Ljudska.